Poštovane gledateljice i gledatelji, dobrodošli u te portalove Vizionare godine. Veliko je zadovoljstvo što je naša današnja sugovornica dobitnica priznanja u kategoriji Društvo. To je Marina Škrabalo. Marina, dobro nam došli. Hvala na pozivu. Zaklada Solidarna koju ste vi osnovali zajedno sa kolegicama i kolegama, vas je bilo 55, 2015. godina, dugo godina ste bili upraviteljica zaklade, sada ste programska savjetnica. Solidarna, krasno ime, Marina, koliko je naše društvo solidarno? Naše društvo je vrlo solidarno onda kada je frka, kad je kriza, i kada trebamo vrlo brzo reagirati na potrebe naših bližnjih. To smo dokazali više puta kao društvo kroz našu povijest. Naša najjača i najsposobnija javna služba, zove se Hrvatska gorska služba spašavanja, funkcionira na dobrovoljnoj osnovi, isto kao i vatrogasne službe. Znači, sjetimo se sadašnjih poplava koje živimo, sjetimo se potresa u Petrinji razornog, sjetimo se potresa u Zagrebu, sjetimo se Gunje, sjetimo se svih ratova koji su prohujali po našim zajednicama i zavičaju. Tu smo dobri. Dobri smo kada treba improvizirati, dobri smo kad treba uskočiti, dobri smo kad treba prepoznati tuđu potrebu. Ondje gdje nismo dobri je ono što je pokojna veličina naše sociologije, profesor Županov, nazivao prelaz iz nečega što je spontani val solidarnosti, on treba prerasti u organsku solidarnost koja onda postaje i strukturalno prepoznato stanje društva. Ako se pitamo kako to da vidimo jedni druge kada je neko dijete bolesno, kada je nekome spaljen krov, kako to da ne vidimo potrebu da usmjeravamo one koji su na vlasti prema takvim ciljevima javnih politika? Mi, nažalost, ne možemo reći da imamo solidarne javne politike uopće, i to sad već dekadama. Zašto? Zato što bi solidarna javna politika značila da se proračunski izdaci gledaju prema interesima najslabijih. Mi imamo dječji proračun koji je u jednom razvojnom projektu pripremilo ministarstvo, ali taj dječji proračun nije zaživio u stvarne brojke i slova koji mijenjaju ljudske živote. Nažalost, kada gledamo strukturi javnih financija, kada gledamo način i kako se i kada donose koje odluke, solidarnost koja je društvena nije prerasla u političku solidarnost, ali to nisu dvije odvojena svemira, jer se svi mi moramo pitati što mi činimo svakog dana da naše javne politike budu solidarne, što radimo da odgajamo upravljače u našoj zemlji koji razumiju da solidarnost i produktivnost idu ruku pod ruku i da socijalna potrošnja stvara novu vrijednost ako znamo kako društvo želimo graditi. Osnovali ste zakladu, dakle, krajem 2015. Ona je profunkcionirala godinu dana kasnije. To je vrijeme europske migrantske krize. Tako što vas je unutar hrvatskoga društva, zapravo i u kontekstu Europe, potaknulo da krenete u osnivanje zaklade? Dugogodišnja ste aktivistica, radili ste u civilnom sektoru. Je li nešto posebno bilo okidač ili je to zapravo bila trajnija zamisao? Pa ja bih rekla da je kraj 2015. godine bio upravo moment 5 do 12, a koji je već sam po sebi kasnio, ja bih rekla, vrlo samokritično, pa možda čak i nekoliko dekada, a to je da se kao strateška investicija u autonomiju i održivost svih aktivnih građana i građanki u Hrvatskoj koji pokušavaju živjeti ustavne vrijednosti i iskazivati solidarnost na način da su aktivni tamo gdje jesu. Bilo to na sveučilištu, ako ste profesor ili studentica ili student, da li na radnom mjestu, da znači koristite mehanizme utjecaja na svoju okolinu i da se kroz to još aktivirate, kroz udruge, kroz vaše mjesne odbore, kroz vaše dobrosusjedske odnose. To je ono za što mi stojimo. Mi stojimo iza koncepta društva koje je aktivno, solidarno i koje stalno samo sebe poboljšava. I gdje se štite ljudska prava? Zašto 5 do 12? Zato što je bilo jasno da mi imamo novi val radikalizacije širom Europe, novi val neke vrsti bešćutnosti oko toga koliko brzo isključujemo one druge temeljem ideologija, temeljem društvenih mreža, temeljem strahova od sve veće nesigurnosti življenja u kasno doba kapitalizma, u doba kada imamo ogromne tehnološke promjene,
kada uistinu živimo klimatske promjene i strahujemo za budućnost svoje djece. Znači, osnovali smo zakladu Solidarna da dokažemo samima sebi da u Hrvatskoj ima dovoljno ljudi, naših domaćih ljudi, kojima je stalo do toga kako ćemo društvo ostaviti svoje djeci. U doba migrantske krize, zaklada Solidarna je zajedno sa još drugim organizacijama na prvoj crti solidarnosti pokrenula akciju Budimo dobri domaćini. Kroz to smo prikupili sredstva za podršku u kreativnom razvoju mladih, djece i mladih, kako migranata bez papira, tako naših sugrađana, mladih bez roditeljske skrbi, koji zapravo nemaju adekvatne uvjete za razvoj. Kroz to smo podržali i obnovu znači dječjeg ateljeja za mlade u sklopu SOS dječjeg sela i njihove stambene zajednice. Podržali smo puno mladih kreativaca bez doma i smatramo da svaki put kad pokažemo da direktna podrška za ljude koji pate, da manje pate, podrška da razviju svoju šansu da žive punim plućima i da uz to naš glas za pravdu moraju ići zajedno. Da onda mijenjamo stvari. Kad pokazujemo onima na vlasti da mi smo u stanju dati ruku i onda kad ju država ne da i da imamo pravo dići svoj glas zato da se prava koja su na papiru nakon što je Hrvatska ušla u EU, nemamo više opravdanja. Nemamo više opravdanja da ne znamo štititi vlastita prava kako spada, zato što novaca ima, mi smo dio jedne šire zajednice koja ima visoke standarde, ima da se na neki način sada i sami napravimo taj iskorak. Ono što se često postavlja kao pitanje, je li solidarnost osobina koja je univerzalna, neovisno o bilo kojoj karakteristici, ili može biti uvjetovana? Spomenuli ste migrantsku krizu osoba s Bliskog istoka, Sjeverne Afrike. Evo, zadnje 2 godine su to ljudi iz Ukrajine. Je li uistinu solidarnost opća? Ja mislim da je ona, ona je prirođena svima nama kao ljudskim bićima, zato što naša mogućnost, zbog dvije stvari, broj jedan, zato što imamo mogućnost, velika većina nas, da osjetimo sućut i emociju na koju nas potakne neće tuđe stanje bivanja. Znači, empatija broj jedan, kao naša prirodna ljudska osobina, koju dijelimo i sa drugim životinjama, i sisavcima, i živim bićima, mnogima od njih. A druga bitna stvar je da povijest nas uči da je solidarnost ona oruđe preživljavanja zajednice, suradnja. Mogućnost suradnje je ono što je najveći prediktor da li će civilizacije ili društva opstati ili propasti. U tom smislu solidarnost je i racionalni i afektivni i emocionalni izbor. Ono gdje je uvjetovana solidarnost je kako naša kultura nju njeguje, podržava ili ju na neki način kanalizira na različite načine. Ako živimo, dobivamo poruke oko sebe da ako se ne ulazimo u konkurentske odnose s drugima, neko će raditi protiv nas. Ako zapravo se stvaraju stavovi da ako ja nešto ne podijelim, to jest ako ja nešto podijelim, neko će mi nešto ukrast. Znači, imamo mi puno nasljeđa kulturnog i to je pitanje toga kakve su nam društvene vrijednosti ili kakve su nam javne politike. U fokusu javnosti ste došli, nažalost, u vrijeme potresa na Banovini i iskazali se. Koliko je taj rad do 2020. godine bio različit u odnosu nakon potresa? Ovako, ono što nije različito je to što je Solidarna od starta postavljena na način, prvo je stvorilo preko 55 pojedinaca i pojedinki, uključujući 49 fizičkih osoba i 6 organizacija. U startu radimo kao platforma, kao prostor za okupljanje energije, vizija i motivacije da zajedno nešto promijenimo u svojoj okolini na bolje i stvorimo šansu za druge da sudjeluju. U tom smislu bih ja rekla da je taj naš već razvijen način rada, gdje mi kroz naša vijeća, radne skupine, stalno nekog okupljamo i stvaramo prilike da drugi ljudi mogu 2 sata daju ruku, dizajniraju nešto, dignu telefon, povezu nas s nekim drugim. Znači, mi smo imali strukturu unutar naše zaklade za uključivanje. Nama je jako drago i zahvalni smo na tome što nas je Zagrebačko-nizozemska inicijativa mladih profesionalki, 5 Zagrepčanki koje su pokrenule brzu donatorsku akciju koja je bila jako uspješna nakon zagrebačkog potresa, prepoznale
kao one kojima one žele donirati novac koji su prikupile od ljudi širom svijeta koje vole Zagreb i da smo mi zapravo s njima pokrenuli fond 5-5 nakon zagrebačkog potresa i dočekali smo, nažalost, petrinski potres spremni da odmah reagiramo i da možemo sa osjećajem sigurnosti u sebe pozvati druge da se pridruže, da povežemo novac i da ga usmjerimo strateški kako na krizno zbrinjavanje, tako na oporavak koji počinje već sada i razvoj i kroz blizu, znači preko 17,5 milijuna kuna, odnosno čak skoro pa blizu 3 milijuna eura donacija od najvećih do najmanjih, smo zapravo do sada uspjeli napraviti pomake za živote ljudi i zajednica, kako neposredna sigurnost, tako i podrška oko razvojnih inicijativa, OPG-ova, popravka štala, novih sadržaja za građane u toj zajednici, regionalnog razvojnog sajma koji je došao poslije i sada dalje sa našim drugim partnerima, tu je i Srpsko narodno vijeće, i Jadra, i Crveni križ, i mnogi, zapravo gradimo i različite nove kulturne programe u samoj Petrinji. Trenutno surađujemo sa Europskom bankom za obnovu i razvoj na projektu urbane regeneracije i sa splitskom konzultantskom firmom Urbanex na, znači, scenarijima za razvoj urbanih zona, jedne urbane zone u Petrinji koja bi trebala napraviti novi stimulans kako za zadovoljenje društvenih potreba, ali i za ekonomski razvoj Petrinje. Gradnja u vašoj organizaciji je krenula vrlo brzo, nekoliko mjeseci nakon samoga potresa na Banovini. Zašto javna uprava nije bila toliko učinkovita kao jedna privatna zaklada? Boško, a šta vi mislite zašto je to tako? Koje je vaše iskustvo kao... Znači ovako, mi znamo da je naša javna uprava ušla nereformirana u Evropsku uniju. Nakon što je prilično žalosno reformirana ravnih 90-ih. Ne, nije. Znači, Hrvatska je model pregovora s Europskom unijom i imao slijepu točku na našem slučaju koju je Europska unija u velikoj mjeri pokušala ispraviti na našem iskustvu sa drugim zemljama koje su sada u procesu. Znači, tu je sada i Srbija, tu je, znači, i Sjeverna Makedonija koja ima novi kickstart. Stvar je u tome što javna uprava i reforma nigdje nije bila napisana kao domaća zadaća crno na bijelo, nego se podrazumijevala. Mi, nažalost, evo vidimo da nešto što je bila reforma inspektorata u Hrvatskoj, koja je stvarno jako dobro odrađena za vrijeme pristupanja, je sada evaporirala. Mi opet imamo totalnu fragmentaciju inspekcijskih službi, imamo u nekim područjima i dalje princip kadija te tuži, kadija te sudi. Jedan od nesretnih primjera je i pitanje, znači, i zdravstva i socijale, gdje nije jasno ko tu koga nadzire, jel? I na koji način. To je samo jedan od mnogih primjera. Znači, javna uprava je kod nas i dalje u disbalansu, energetskom, znanjima, mogućnost suradnje efikasne, horizontala, vertikala, to je sve jako loše, jako često ovisi o entuzijazmu ljudi. Ovo nije kritika na heroje kojima ne znamo imena, tihe heroje zbog kojih ipak plaće stižu i stvari funkcioniraju, to su ljudi koji ozbiljno rade svoj posao u vrlo neozbiljnim uvjetima. Znači, ja bih rekla da je to glavni problem i kad imate nešto što je jedna tako velika sistemska reforma koja nije odrađena i ne radi i niko nije u stanju u nju ući sistemski, onda zapravo ona ostaje kao neki bauk koji može biti alibi i smokvin list za to da zapravo se odgovornost ne može locirati. Ne bi li, Marina, jedna takva reforma olakšala život ne samo u kriznim situacijama, nego i normalnim uvjetima? Mislim da bi ona trebala olakša život političarima, ali nekako im trebamo objasniti da je to strašno bolno, ali da je stvarno za njihovo dobro. Jel? Zbog čega je bolno? Bolno je zato što to znači da treba promijeniti temeljne kriterije po čemu se vrednuje rad, kako se vrednuje rad u javnom sektoru, koliko vrednujemo da u trenutku kada jedan službenik u MUP-u ima, recimo, uvid u slučaj nasilja nad djetetom u nekoj obitelji, koga će on sve nazvat? Čak i kad ima protokole. Koje će se sve službe dovoljno brzo uključiti? Što će se učiniti da se iz tog iskustva nešto nauči i prevenira neki budući slučaj? Naši problemi se svode na to da imamo, da je dijeljenje informacije, suradnja,
timski rad, izlazak iz teritorijalnosti moje male ustanove ili uprave, nešto što se ne nagrađuje kroz sustav. Uz to imamo naslijeđeno pitanje, naravno, čigovi smo, naši smo, itd. Različite tipove kriterija koje nemaju veze sa sposobnošću nego s podobnošću. I treća stvar, imamo ljude koji su umorni. Imamo umorne ljude koji su iscrpljeni. Imamo ljude koje se isto tako tjera na tehnološke promjene koje su neminovne, ali gdje imamo i strahove i otpore. Ja sad trenutno puno surađujem i sa sustavom socijalne skrbi, na čemu sam zahvalna, i kao prilici da vidim ljude koji stvarno jesu tu za one kojima je teško, i strašno je za vidjeti u kako teškim ljudi uvjetima rade. Znači, mi imamo iscrpljene ljude, imamo nedorečene, zapravo džunglaste procedure, i imamo disperziranu odgovornost. Kako, Marina, po vama privući najbolje ljude u profesionalnom smislu, da upravo kroz javnu upravu daju maksimum? Koji su to momenti? Evo, radite nekoliko prvo godina. Prvo i osnovno da promoviramo rad za javno dobro kao nešto što je pitanje patriotizma, kao nešto što je pitanje naše vlastite etike bivanja kao građana i građanki, nešto za što će vam drugi ljudi pljeskat, u smislu da će to prepoznat, a ne da će smatrat gle budale. Znači, to je prvo. Druga stvar je pitanje cinizma koji se jako kod nas već skupio, a odnosi se na to što je jako teško prepoznat primjer gdje je došlo do pomaka i sad su stvari bolje zato što smo demontirali i složili nešto novo. Zato što su nam ciklusi politički kratki. Za takve stvari nama treba konsenzus na razini svih političkih stranaka, ključnih partnera, socijalnih, i trebamo se dogovoriti da li mi stvarno želimo sad i nakon krize, nakon svega što se događa u svijetu, promjena u modelima upravljanja, kako činiti ljude da su zadovoljni kad rade svoj posao, da se nagrađuje kvaliteta, da se nagrađuje prepoznavanje vlastite greške i da se nagrađuje to da je javni sektor, znači, doličan, a ne nedoličan sektor. U nekim državama, pa čak još uvijek poput i Francuske, nekim drugim zemljama, pa i u Italiji, rad u javnom sektoru je izvor društvenog ugleda, a ne na neki način laganog blama. Na koji ste način upućeni na državu, nacionalnu i lokalnu, u svome radu? Zaklada Solidarna je nastala zato da bi povećala prostor autonomije, samostalnosti djelovanja svih onih koji žele, i okej im je da su aktivisti pomalo, ali mi znamo da aktivizam građanski je ovdje kao sugovornik i onaj drugi u tangu društvene promjene zajedno sa javnim sektorom, i naravno da tu imamo poslovni i privatni sektor koji je izuzetno isto tako bitan, jer je isto tako dio i civilnog društva ako se kompanije na neki način deklariraju da žele ići preko onoga što je njihova zakonska obaveza, postoji moralna obaveza. Znači, mi smo cijelo vrijeme u dijalogu sa državom, suradničkom dijalogu, nekad u protestnom dijalogu, nekad u partnerskoj suradnji, nekada daleko jedni od drugih, ovisno o kom problemu se radi, ali mi smatramo da angažirani građani su ti koji čine politiku boljom i da politika koja prepoznaje građane je jedina politika koja je dobra politika. U tom dijalogu, Marina, što vas je ugodno iznenadilo? Koja su dobra iskustva? Dobra iskustva su otvorenost ljudi iz uprave koji su spremni prepoznati svoje vlastite greške i tražiti pomoć i sugovornike da se ti problemi rješavaju. Mi smo imali zapravo otvoren suradnički odnos sa mnogim lokalnim samoupravama na cijelom području Sisačko-Moslavačke županije. Isto tako sa Uredom za obnovu smo imali isto tako vrlo operativne odnose. Znači, nije, evo ga, ja moram reći da na kraju ispadne da nijedan pojedinac nije problem. Uvijek je problem to što svi pojedinci misle da je neko drugi taj koji će probleme riješiti. Eto, i to naše ping-ponganje, to je problem. A zašto smo tako? Pa evo, vratit ćemo se nazad zato što razine odgovornosti nisu jasno definirane, zato što
zato što isto tako se ne stvaraju grozdovi suradnički oko onoga što je problem koji se mora rješavati. Ja mislim da je količina vremena koju su potpredsjednici Medved i Milošević potrošili na gašenje požara, doslovno dizanje telefona, ajme kabel, ajme kuća, ajme kamion, je zapravo sramotna koliko ljudi na političkim i strateškim pozicijama troše vremena na operativu, a koliko ljudi na razini operative se osjećaju da nemaju autonomiju donošenja odluka. Je li obnova u tom smislu proteklih nekoliko mjeseci krenula nabolje, ubrzana? Pa evo ovako, ono što znamo s terena da je puno veća dinamika. Što je razlog tomu, Marina? Pa razlog je tome vrlo jasan, a to je što je napokon, ja to zovem politika treće sreće, postalo jasno ključnom donositelju odluka ove zemlje, to je naš premijer, da bez potpunog uloga vlastitog političkog kapitala tu neće sreće više biti. A to je kako pitanje sigurnosti i opstanka tih zajednica, tako pitanje i sigurnosti i opstanka političke agende ove vlasti na sljedećim izborima. U tom pogledu činjenica da je gospodin Bačić postao ministar, ja moram reći, meni je odmah bilo lakše kad sam to saznala, jer znamo da se radi o iskusnom političaru sa jakim kapitalom političkim i da u državi u kojoj su centri moći još uvijek jasno definirani i u ovakvim situacijama je važno da se zna što je politika vlade, da u ovom slučaju gospodin Bačić ima puno veću šansu, kako bi se reklo, utjerati u kolosijek suradničke odnose koji su produktivni. Što je, Marina, bilo najzahtjevnije na području koje je stradalo potresom? Dakle, što je napravljeno upravo zahvaljujući zakladi? Jako puno ste imali malih donatora. Jako puno. Mi smo imali blizu 30.000 i imamo još uvijek. Hvala vam svima koji ste donirali na bilo koji način novac, vrijeme, energiju, dobru misao, poruku, preporuku za zakladu Solidarna. 30.000 ljudi iz svih dijelova svijeta, iz svih dijelova Hrvatske, od frizerki, masera, odvjetnica, do političara. I mi ne primamo, zaklada Solidarna niti prima niti daje političke donacije političkim strankama ili pojedincima koji su na javnim funkcijama. Mogli su anonimno dati novac. Ali imali smo, evo i zahvaljujemo svima koji nam nisu donirali, a htjeli su. U tom spektru je čak 5 različitih političkih stranaka. Cijeli spektar pokrivamo. Što se tiče donatora koji su bili voljni, ali eto, mi smo ih odbili i usmjerili na neke druge adrese. Ono što je važno je da, znači, preko blizu 1000 poduzeća, blizu 30.000 građana, donacije od 1 eura, 10 kuna do 1.000.000 kuna su se slile i ono što smo evo uspjeli napraviti našim kombiniranim pristupom s trajnom stambenom zbrinjavanju, mislim da ćemo sigurno doseći do nekih 35-40 obitelji koje su trajno zbrinute, kako doniranjem kuća koje nisu oštećene, zamjenskih kuća koje nisu oštećene u potresu, podršci u samoobnovi, izgradnjem malih solidarnih mobilnih kućica za staračka domaćinstva, koja ne trebaju trajati 100 godina, mogu trajati 25 i isto tako, znači, tipskim kućama koje gradimo. To je jedan dio. Drugi dio, ja mislim da je isto tako jako važan, je financijska podrška najranjivijim kućanstvima koja je išla kao treći val podrške 600 kućanstava nakon Crvenog križa i države kao dopunska podrška. Isto tako podrška dizanju kapaciteta odgojno-obrazovnih ustanova gdje smo surađivali, koje je vodio naš član zakladne uprave Boris Jokić. Znači, različite stvari smo radili, bačvari, vinari kojima smo nabavili bačve. Uz to smo tijekom prošle godine provodili program podrške zaštiti mentalnog zdravlja kroz kreativne tehnike iz cijele Hrvatske, Forum Krika, Krik i kriza i kreativa, gdje smo isto tako podržali mnoge ljude koji rade u lokalnim zajednicama na tom području gdje je potreba za psihosocijalnom podrškom, optimizmom i snagom opstanka u produženim uvjetima traume je nešto
o čemu moramo posebno voditi računa. Tko je to sve odradio? Imate mrežu suradnika, suradnica, vlastitih ljudi? Mi smo mali tim koji raste, ali okuplja druga jata. Znači, Solidarna je sada trenutno, mislim, ima 7 zaposlenih, ali evo ga, ako vam kažem da naše svako vijeće, Fond za žene, Fond Desa i Jerko, Fond Solidarno s Ukrajinom, Fond Kultura u zajednici, Fond 5-5, to računajte puta 5. Znači, mi tu već imamo u startu puta 25 ljudi iz svih fela, znanja, kompetencija, koji svi aktivno rade na realizaciji svih naših programa i zahvaljujući suradničkim mrežama koje su obilježene i radošću suradnje. Zahvalni smo svim našim prijateljima i prijateljicama iz poslovnog sektora, iz kreativne industrije, koji uvijek daju ruku kad treba i fotkati i dizajnirati i snimiti. Osim skupina ljudi koje stradaju, nažalost, u prirodnim nedaćama, pogodila nas je pandemija, potresi u Zagrebu i na Banovini. Koliko se, Marina, fokusirate na pojedine dijelove društva koja su također ranjiva u doba mira? Manjinske skupine, neke druge skupine, koliko njima treba solidarnost? Znači ovako, znači to je manje poznato jer su naše akcije koje su humanitarne prirode obično u prvom planu, što je razumljivo. Zaklada Solidarna je ponosna članica konzorcija i to prekograničnog. 4 organizacije, a to je Zaklada Slagalica iz Osijeka, Udruga Smart iz Rijeke, CN Vos iz Ljubljane i mi zajednički provodimo veliki program podrške onima koji se bore za prava ranjivih skupina i onima koji zastupaju glas onih drugačijih u našem društvu. To je Fond za aktivno građanstvo koje financira Kraljevina Norveška, Liechtenstein i Island. I kroz taj fond mi zapravo već sad 2,5 godine aktivno podržavamo 100 organizacije građanskih inicijativa. Možda ste čuli za udrugu Sidro, Odgajateljice nisu tete, koje se bore za radnička prava onih koji brinu o našim mališanima širom Hrvatske u vrtićima. Možda znate za Rode, znate za njihov rad. Imamo udrugu koja je uspjela utjecati na zakon o sjemenu i biovrt zaštita naših starih vrsta. Iza svih tih priča stoji i podrška koju pruža i Zaklada Solidarna s našim partnerima, i financijska i podrška u znanju, da se glas građana čuje, i to onih građana koji zastupaju glas onih kojima je najteže. Mi smo aktivni sa udrugom Krijesnica, koja je naša tim liderica, udruga koja podržava obitelji koje se bore sa teškim malignim bolestima svoje djece. Imamo veliki program tematsku mrežu Zdravstveni observatori, gdje smo proveli važna istraživanja vezana u zdravstvenu pismenost. Znači, nekako smo mi prisutni tamo gdje nas ne vidite, ali tu nije ideja da je Solidarna u prvom planu, nego da udahnemo još inspiracije, ideje i podrške onima koji u svojim zajednicama stoje solidarno iza svojih partnera. Jako nam je drago u tom smislu da smo proveli sjajan program Banija se budi uz podršku Ureda Vlade za nacionalne manjine i ljudska prava, gdje nam je partner SNV, a gdje smo evo ga imali radionicu Kuhamo banijsku kuharicu u Glini u kontejnerskom naselju, gdje smo sakupili recepte o tome kako kuhamo i u kontejneru, ali kako su i naše bake kuhale i gdje je sada ta vrijednost lokalnog znanja i gdje te zajednice i ljudi imaju pravo i na ponos i na radost, a ne samo na to da budu isključivo žrtve koje trebamo žaliti, ali ne to, trebamo ih podržati da njihovi životi zasijaju onako kako to zaslužuje. Koga, Marina, treba u sljedećem razdoblju osobito štititi u hrvatskom društvu? Ko je najranjiviji? Kao što je rekao jedan bend kojeg ja jako volim, oprostite mi svi kojima je to možda davno, ali to je EKV i Šarlo Akrobata, a to je Pazite na djecu. Pazimo na djecu. Djeca su ranjiva i onda kada to ne vidimo, ranjiva smo zato što smo ih mi ranili svijetom kojeg smo zajedno stvorili za njih. I mislim da je pitanje djece kako i gdje ih uvodimo u život. Što im pokazujemo je da je uopće njihova mogućnost bivanja budućnosti, sazrijevanja i cvjetanja, nešto čemu posebno trebamo voditi računa. I da ako počnemo gledati svijet dječjim očima
istinski, onda ga možemo i mijenjati tako da on bude dovoljno dobar za svako dijete. I sad stvarno mislim da ovo više nisu nikakve patetične fraze, vidimo što se dogodilo u Srbiji, nemojmo misliti da se to događa nekom drugom i nemojmo misliti da se to možda čak već i nije dogodilo, jer je pitanje stanja javnih službi, podrške koje obitelji imaju, nasilja koje je prisutno u našim životima. Znači, mislim da je velika, da trebamo zapravo se okrenuti tome da ako pazimo na djecu, ako pazimo na planetu Zemlju, ako pazimo na druga ljudska bića, pazit ćemo i na sebe. Koji će biti vaš najveći izazov sljedećih nekoliko godina? Moj najveći izazov će biti kako podržati one koji rade sa najranjivima, a to je sustav socijalne skrbi, da zapravo sebe samog oporavi i napravi iskorak prema onome što zovemo zaštita, socijalna zaštita koja se temelji na zaštiti ljudskih prava, gdje je cilj osnaživanje, oporavak, a ne da netko za sva, da bude na rubu. Znači da, možda to zvuči malo radikalno, ali da, ja sam posvećena radikalizaciji sektora socijalne skrbi u smislu da radikalno istupimo prema osnaživanju. Često spominjete odnos države, naravno, prema društvu i prema pojedincu. Gdje je tu granica između državnoga, privatnoga? Je li zapravo država ponekad se suzdržava krenuti u neke sfere u kojima bi mogla pomoći? Država se suzdržava. Ovo, Boško, zvuči sjajno. Mislim, kao jedan dobro ime jednog dobrog projekta praćenja, čega, koliko država preuzima odgovornost i razumije svoju ustavnu ulogu. Da bez obzira tko pruža koju uslugu, da li je to poštar koji donosi penziju ili je to Crveni križ koji će nekome sada ispumpati vodu nakon potresa, da je odgovornost za sigurnost građana uvijek na državi. I država bi se trebala prestati suzdržavati od svoje odgovornosti, a odgovornost je ta da stvori okvir u kojem svi koji mogu doprinijeti sigurnosti građana smisleno surađuju i da je jasno ko šta radi, koje se nova stavlja na kup i što je to što mi zajedno postižemo. Znači, ja pozivam državu da se prestane suzdržavati od toga da stvori okvir za djelovanje koji drži vodu. Na što biste pozvali građane? Građane bih pozvala isto tako da se uopće ne suzdržavaju od toga da državu kad treba prozovu, pozovu na odgovornost, ali isto tako da mijenjaju svijet oko sebe i ne čekaju druge. Ne čekaju državu, ali neki ju pozovu da odradi posao koji treba. I na samom kraju, Marina, može li se naučiti solidarnosti ili je solidarnost naša odlika? Solidarnost je umijeće koje učimo svjesno i kojeg smo jako puno već i naučili. I sve ono što činimo prema ljudima do kojih nam je stalo, do stubišta do kojeg nam je stalo, činimo i inače i očekujemo i vjerujemo da će se i drugi ljudi tako ponašati ako se mi tako ponašamo i sve će biti dobro. Marina, želim vam puno uspjeha u radu i naravno da solidarnost postane, kao što ste rekli, trajna. Hvala puno, sve najbolje svima. Hvala Marina, a poštovane gledateljice i gledatelji, čuli ste kako razmišlja Marina Škrabalo, dobitnica priznanja Vizionar godine u kategoriji društva. Ostanite upravo uz te portal i njegove vizionare.